Dobro vam jutro. Jogu u svakodnevnom životu danas za vas donosi Alen Ninić. Dobro jutro, Alen. Dobro jutro, Vesna. Svašta smo do sada vidjeli. Danas neka jako teška vježba. Vidjela sam na podu, svašta nešto radimo. Pa evo, malo smo vježbali prije. Radit ćemo Danur Asan ili luk. Jedna vježba gdje ćemo istegnuti cijelu kralježnicu, jedna malo manje teška vježba jelen i jednu vježbu za vratni dio. Pa ja bih predložio da legnemo na trbuh i radit ćemo iz potrebušnog položaja. Pa što bude? Tako je, krenimo. Idemo, znači, legnemo na trbuh i pripremimo se. Prva vježba je podizanje glave u potrebušnom položaju. Savijemo noge u koljenima i bradu prislonimo na pod. Krenemo sa udahom, podignemo polako glavu, guramo lumbalni dio prema dole. Zadržimo dah. I izdišući idemo bradom prema dole. Udah, polako se podignemo glavu i ramena i zadržimo dah. I izdah spustimo. 3 udisaj, polako se stegnemo, gledamo prema gore, guramo lumbalni dio prema podu i izdah spustimo. 4 udisaj, istegnemo se prema gore, zadržimo dah. I izdisaj, polako idemo dole. I radimo 5 udah, istegnemo se, gledamo gore, zadržavamo dah. I izdah, polako spustimo. I sad ćemo raditi luk ili Danur Asan. Pripremimo se tako, spustimo noge nazad. Savijemo ponovo noge u koljenima i uhvatimo se rukama za skočne zglobove. Radit ćemo tako da ćemo podignuti sa udahom i ruke, odnosno glavu i cijeli gornji dio tijela u vis. Težina tijela će biti na trbuhu. Brada je na podu u početnom položaju. Sa udahom idemo gore. I zadržimo dah. Gledamo gore. I izdah spustimo. Idemo 2 udah, podignemo gore. Tijelo je napeto kao luk. I izdah vratimo. I sad ćemo disati u položaju, zanjihat ćemo se naprijed nazad nekoliko puta. Idemo gore, udah i normalno dišući njišamo se. Odlično. I vratimo se nazad. I ispružimo noge. I Danur Asan nam djeluje jako dobro na kralježnicu, isteže, jača kukove. I sad ćemo se pripremiti za Mriga Asan ili jelen. Noge su nam spojene, ispružene i stavimo glavu na dlanove. Laktovi su na podu i koncentriramo se naprijed u daljini u jasno uočljivu točku. I normalno dišući, znači podižemo desnu pa lijevu natkoljenicu. I gledamo prema naprijed, normalno dišemo. Uživamo, znači ova vježba je jako dobra za živce, djeluje umirujuće, djeluje dobro na koljena. Jačamo, znači, koljena, noge, mišića natkoljenica. I jednostavno možete ju raditi s nama zajedno još 2-3 puta. Idemo, podignemo. I polako završimo. Nadamo se da ste danas vježbali s nama jogu u svakodnevnom životu. Vidimo se i sutra.